Član predsjedništva HNS-a Jozo Radoš posjetio je Slavonski Brod kako bi građanima približio ulogu Europskog parlamenta. Radoš je na izborima za Europarlament, što se održavaju 25. svibnja, treći kandidat na listi koalicije SDP-a, HNS-a, IDS-a, HSU-a i SDSS-a. Nastojimo ovoj fazi, mirnijoj fazi nekakve predkampanje, približiti Europsku uniju, Europski parlament građanima, kad ne bude one velike gužve, onih nekih velikih tema. A ideja je da kažemo kako je to važno, kako se pola hrvatskih zakona ne donosi više u Hrvatskom saboru nego u Europskom parlamentu. Ti zakoni utječu izravno na život građana Republike Hrvatske. I kako bi bilo dobro da se bavimo onim pitanjima koja se tamo doista odlučuju. Biračima je preporučio neka prate što kandidati rade, informiraju se o njihovim programima i što je u središtu njihova interesa, kako bi mogli na izborima zaokružiti kandidata za kojega misle da bi najbolje mogao zastupati upravo njihova gledišta. Vjeruju veću izlaznost nego što je to bio slučaj poražavajuće 2013. Nadam se da hoće, zato što je to sad sve europska kampanja, pa će biti, nadam se, više interesa, ali to je problem koji Europska unija ima i tamo stalno pada izlaznost, zato što je Europska unija komplicirana i nekako je daleka. Tamo nema ovih nacionalnih skandala koji zapravo onda animiraju građane. Ali to je veliki problem. Kod nas je bila ekstremno niska izlaznost. Bila je zadnja najmanja, samo je Slovačka imala jedanput manju izlaznost od Hrvatske. Radoš je uvjeren kako Europska unija, pa tako i Europski parlament može donijeti samo dobro pri rješavanju bilo kakvih sporova sa susjednim zemljama koje se i same nadaju skorašnjem članstvu. Jedan od naših važnih poslova je dakle i pomoć u integraciji Bosne i Hercegovine. To naravno bi trebalo značiti rješenje ovih krupnih unutar državnih pitanja, neriješeni međusobni odnosi, loše funkcionirajuća država, to je naravno sve skupa važno, ali rješenje iz svih ovih uvjetno rečeno sitnih pitanja, pitanje zaštita okoliša, prekogranična suradnja koju Europska unija osobito potiče, honorira i tu sigurno postoji prostora, dakle i na ovom nekakvom općem planu uređenja susjedne države. Brođani su na središnjem gradskom trgu sa zanimanjem razgovarali s Radošem koji je uvjeren u dobar rezultat na izborima. Smatra ih dobrim uvodom u ipak daleko važnije parlamentarne izbore u Hrvatskoj. Unatoč svim poteškoćama s kojima se država i vlada suočavaju, ona ima još uvijek vrlo visoku potporu građana. Naš cilj je pobijediti na ovim izborima, dakle da koalicija bude njena lista pobjednička, a to bi bio dobar znak i za iduće parlamentarne izbore, kao znak da koalicija unatoč dakle svim problemima, ali zahvaljujući tome što je učinila i drugačijem pristupu, odgovornijem odnosu, vrlo iskrenom prezentiranju svih poteškoća koje država ima, da temeljem toga na neki način to bude vjetar u leđa i za iduće hrvatske parlamentarne izbore. Hoće li se optimistična uvjerenja pokazati točnima, znat ćemo za manje od 2 mjeseca.